Draga braće i sestre, uoči velikih i važnih blagdana čovjek si postavlja pitanje kako se pripraviti, kako dočekati i kako proslaviti blagdan. Pred nama je slavlje vazmenog otajstva, to jest Isusove muke, smrti i slavnog uskrsnuća. Kako se pripremamo kao pojedinci, kao obitelj i kao kršćanska zajednica u cjelini? Uskrs i uskrsni ponedjeljak u Hrvatskoj su i državni blagdani. Turističke agencije već reklamiraju razna putovanja u bliža ili dalje odredišta po cijelom svijetu i nude svakovrsne odmore i razonodu. Trgovci razmišljaju kako ponuditi dobre proizvode, posebno iz prehrambene industrije i što više pritom zaraditi ni jednima ni drugima ne smijemo zamjeriti na njihovoj angažiranosti, umješnosti i dosjetljivosti, jer mnogi naši sugrađani ostaće samo na toj opće ljudskoj razini. No što treba činiti vjernik, kršćanin, katolik? Liturgija korizmenog vremena kroz 40 dana pripravlja nas za taj najvažniji kršćanski blagdan Isusovog, ali i našeg uskrsnuća. Ako Isus nije uskrsnuo, uzaludno je naša vjera, poučava nas Sveti Pavao u Prvoj poslanici Korinčanima. Tijekom korizmenih nedjelja i blagdana slušamo odabrane tekstove Svetoga pisma koji nas zajedno s novokrštenicima vode prema obnovi krsnih obećanja u vazmenoj noći. U zbornoj molitvi mi se jednog korizmenog dana ovako molimo: Gospodine, upućujemo Ti poniznu molbu, obrati nam srca pokorom i utvrdi nas u dobrim dijelima da vršimo Tvoje zapovjedi i zdravi prispijemo vazmenim blagdanima. Gospodine, upućujemo Ti poniznu molbu, obrati nam srca pokorom, Molim na, molimo na početku. Obraćamo se Bogu u poniznosti, svjesni svoje ljudske slabosti i grešnosti, ali i puni vjere da Bog u nama i po nama može činiti velika dijela. Sjetimo se samo mnogi naši blaženika i svetaca, ali i mnogi naši preminuli koje pamtimo po dobrim dijelima. Vjera u Boga može nas dovesti do obraćanja da u svojem životu prepoznamo Božje milosno djelovanje. U toj vjeri prepoznajemo pokoru i pokornička dijela, u zajedničkom hodu križnim putem i to zajedno s onim koji je nosio križ na kalvariju za svakoga od nas da bi nas oslobodio svakoga zla i grijeha utvrdi nas u dobrim djelima molimo nadalje po svoje naravi čovjek je okrenut prema sebi i svojem životu ponekad ostajemo hladni prema bližnjima isus je živio i živi za druge došao je na svijet radi nas, ljudi, i radi našega spasenja, kako ispovjedamo moleći vjerovanje. Pozvani smo neprestano činiti dobro svakom čovjeku i u svakoj prilici imajući pred sobom onoga koji je prošao svijetom čineći dobro kako je zapisano u dijelima apostolskim. Da vršimo tvoje zapovedi potiče nas nadalje ova zborna molitva. Zapovedi nam daje onaj koji čovjeku želi dobro i koji čovjeka voli. Ne daje zapovjedi zato da čovjeka optereti i zarobi, nego zato da ga oslobodi svakoga zla i da u miru može živjeti na zemlji. U ovom našem suvremenom svijetu dogovaramo i promoviramo razne dogovore, zakone, pravila, konvencije ne pitajući se pritom Jesu li u skladu sa zasadama Božjega plana s ljudima? Ako nisu ili ako su u potpornoj suprotnosti, teško možemo ići prema nekoj boljoj budućnosti. Molitva završava još jednom željom. Da zdravi prispijemo vazmenim blagdanima nije li upravo to dodatak svakoj našoj želji i čestici kada čestitamo blagdan i želimo svakom čovjeku a posebno svojim najbližima dobro zdravlje a onda i radost života i što drugo poželjeti vama dragi vjernici naše varaždinske biskupije i svim ljudima dobre volje do koji dopiru ove riječi nego ponoviti riječi ove molitve gospodine upućujemo ti poniznu molbu obrati nam srca pokorom i utvrdi nas u dobrim dijelima da vršimo Tvoje zapovjedi i zdravi prispijemo vazmenim blagdanima. Neka vam je svima sretan i blagoslovljen uskrs.